Najavljivali su rukometaši Osijeka kako neće u Bjelovar otići s bijelom zastavom i kako će pokušati iznenaditi domaćina, i to im je pošlo za rukom. Hrabri nastup gostiju, bacanje na glavu što se kaže do posljednje minute ogleda, donijelo je vrijednu veliku i prvu pobjedu rukometaša Osijeka nakon više od 12 godina u elitnom razredu. Bjelovar je bio neugodno gostovanje, domaćin je imao pobjedu i poraz na startu sezone i sigurno nisu očekivali kako će imati velikih problema u igri s Osjećanima. Start je bio odličan za Osijek, vodstvo 2-0 pa se igralo izjednačeno većim dijelom prvog poluvremena, a onda vodstvo Bjelovara 10-9 u 23. minuti. Kreće tada serija Osjećana od 5 uzastopnih golova i momčad trenera Damira Eklića na odmor odlazi sa razlikom 14-10. Nije to uspavalo goste koji su i nastavak krenuli slično, angažirano i borbeno za svaku loptu, i u takvoj igri Bjelovar je teško nalazio rješenja kako se približiti Osijeku, a uspjeli su to tek u 53. minuti kada su izjednačili rezultat. Igralo se tada gol za gol gdje su gosti imali plus jedan sve do kraja, a onda je u posljednjoj minuti Matej Zrno zabio gol za konačnu pobjedu Osjećana od 28-27. Inače, Matej Zrno je bio i najbolji igrač utakmice sa 8 golova, odmah do njega Matej Radović upisao je 7 zgoditaka. Kod domaćina najbolji Mateo Lukačec sa 6 golova. Nakon 3 odigrana kola u skupini B vodi PPD Zagreb sa sve 3 pobjede ispred Poreča koji ima 2 pobjede i 1 poraz, a Osijek se s prvim bodovima pomaknuo s posljednje 8. pozicije i sada ima 2 boda kao i trećeplasirani Bjelovar i ostale ekipe, iako je ovo posljednje 3. kolo bilo nepotpuno. U sljedećem kolu u subotu na Zrinjevcu Osijek dočekuje Trogir i bit će to prigoda da se ostvari prva domaća pobjeda u paket 24 Premier ligi, odnosno druga uzastopno ove sezone.